Hvaljeni Isus i Marija, dragi gledatelji, i dobrodošli u emisiju Izdvojeno. Ljeto nam je pred vratima i svoju pažnju nekako više usmjeravamo na odmor i na one stvari za koje tijekom godine i nismo imali toliko puno vremena. Među njima je naravno kultura, kulturna događanja i sve ono što spada pod taj nazivnik. Stoga ćemo večeras razgovarati o istinitom, lijepom i dobrom u književnosti, o svjetonazorskim pritiscima na kanon književni i projektu koji za cilj ima vratiti u fokus djela s temeljnim ljudskim vrijednostima. Naša gošća je večeras profesorica Sanja Nikčević, redovna profesorica u Miru, teatrologinja i kazališna kritičarka. Hvaljeni Isus i Marija i dobro nam došli. Uvijek je hvaljeni. Hvala na pozivu. Nismo se vidjeli neko vrijeme, ali evo malo ćemo našim gledateljima, podsjetit ćemo ih zapravo. Vi ste objavili 10 autorskih knjiga o američkoj, hrvatskoj, europskoj drami i kazalištu. 15. godina predavali kolegije iz povijesti drame i kazališta. Sada ste si nekako u zadnje vrijeme postavili jedan novi cilj. Nešto smo imali prilike vidjeti prije ove same pandemije i onog prvog zatvaranja, ali idemo se podsjetiti. Dakle, ideja o izdavačkoj kući, to je zapravo nešto novo u vašem životu, pa onda idemo prvo o tome. Pa je, pokazalo se da dakle, suvremena umjetnost i suvremeno kazalište koje ja pratim je zašla u neku slijepu ulicu. I taj kanon koji vlada je tako uzak da je nametnuo samo jedno viđenje svijeta, jednu poruku koju šalje, koja je uglavnom crna i destruktivna, i da smo svi sada nekako gladni neke druge umjetnosti, drugačije umjetnosti za koje imamo potrebu. I ja sam, baveći se upravo povešću drame i kazališta, shvatila kako smo divne stvari izbacili iz kanona i kako ono što je bilo najbolje u epohama sad smo nekako pomeli jer se ne uklapa u taj suvremeni kanon koji vlada. I zaključila da nije dobro da je tako. Dakle, da bi bilo jako važno pokazati da postoje drame i predstave i, dakle, umjetnička djela koja zagovaraju lijepo, dobro i sveto, da su to kvalitetne drame, a da su nam izbačene iz kanona tako da su u bunar bačene. I sad ne mogu objasniti ljudima kakve su one zapravo dok ih sami ljudi ne pročitaju, jer ih ne mogu pročitati. I zato je pokrenuta ova biblioteka. Iz tri razloga. Prva je da takve drame koje zagovaraju lijepo, dobro i sveto, ili koje jesu lijepe, dobre i imaju veze sa svetim, da budu dostupne, da ljudi vide da postoje, da one imaju teorijski uvod koji objašnjava da je to doista kvalitetno, i to su te, recimo, drame Rajmunda Kuparea i Denisa Perečića koje smo objavili. Drugo je da objavimo teoriju koja to zagovara, dakle, koja dokazuje zašto mi imamo pravo na lijepo, dobro i sveto i što sad s tim i kako da se borimo za to. A treće je, naša izdavačka kuća ima jednu malu knjižaru od 30 kvadrata koja je jedno mjesto gdje će ljudi koji imaju potrebu za tim lijepim, dobrim, svetim umjetnosti moći doći i biti tamo i osjećati se u nekakvom miru, da tako kažem. Jer je došlo takvo vrijeme da mi ljudi bježe iz kazališta, da odustaju od kazališta, da odustaju od lijepog i dobrog, da su to sad ko nepristojne riječi, a sve to da ne govorim, a sve to nije dobro. Ova izdavačka kuća je jedna misija koja kaže 2500 godina umjetnost je bila lijepa, dobra, vezana sa svetim. 70 godina nije, ama proći će i to. Dok ne prođe, evo knjižare, evo izdavačke kuće. Citadela Libri, je li tako to je? Citadela Libri, zovemo da kao srednjevjekovni izgovor. To je naziv. Dakle, rekli smo, prije pandemije imali smo se priliku upoznati s jednom od izdanja, a to je Rajmund Kupareo, prebivao je među nama. Isto tako nešto što ste htjeli posvijestiti da postoji, da je bilo, da je dobro i kvalitetno, pa možemo malo ukratko evo o tom izdanju. Pa da, to je, dakle, knjiga jednog Dominikanca, Rajmunda Kuparea, koji je napravio silnu karijeru u Čileu kao profesor estetike. I to je, dakle, ja sam profesor
i ja znam ta priznanja koja je on dobio, to je stvarno nešto što se daje vrhunskim ljudima, jer je on stranac tamo predavao i oni su njega čak i nakon smrti nagradili nekim posmrtnim nagradama i jako ga i dan danas vole i cijene i njegove knjige iz estetike su obavezna literatura u Čileu i u španjolskom govornom području. Dakle, on je 70-ih došao u Hrvatsku jer je imao moždani udar i napisao je tri odlična prikazanja. Dakle, to su tri priče o Isusu Kristu, o rođenju, muci i uskrsnuću, koje su tako dinamično i napeto napisane da ti to čitaš kao da nikad priču nisi čuo. Dakle, naravno da znamo priču o rođenju i muci i uskrsnuću Isusa Krista, ali on to tako dobro iznosi na scenu. Naime, on cijelu priču priča, sve te tri, kroz okolne likove Kristove, dakle, iz priče biblijske, ali one koje se pojavljaju oko Krista. I onda pokazuje kako pojava Krista, bilo kao bebe, bilo kao onoga koji pati, bilo kao ovoga koji je uskrsnuo, kako djeluje na ljude. Tko ga prihvaća, a ko ne. I zašto? I to je jako zanimljivo, jer ti kad kreneš to čitati, ti se poistovjetiš tim takozvanim slabim likovima, jer to su likovi poput nas. Dakle, to se nama događa. Mi susrećemo Krista u nekim dijelovima našeg života, u nekim situacijama našeg života i što smo napravili? Jesmo prihvatili ili nismo prihvatili? I mi prepoznajemo, čitajući te situacije i gledajući te likove, mi prepoznajemo i svoju situaciju. Dakle, mi s njima suosjećamo i bude nam žao ako ne naprave dobar izbor, ali onda prepoznamo i svoj loš izbor i na neki način pročistimo svoje emocije. Dakle, te tri drame o porođenju, muka i uskrsnuće su napisane po pravilima dramskog teatra najsuvremenijeg, a opet nose u sebi tu katarzu i te vrijednosti koje od antike se smatraju temeljem drame. I ono što je meni žao je da mi ne znamo za te drame dovoljno. Dakle, mi znamo za Kuparea kao pjesnika. To se je nakon 90-ih ga se afirmiralo kao pjesnika, jer je odličan pjesnik isto, rodoljubne i religiozne poezije. Ali evo, ja bih voljela da ova knjiga ga učini dostupnima svima koje zanima kazalište, jer to je doista odlično za postaviti na scenu. Možeš je li to ikad bilo postavljeno? Je, bilo je jako postavljeno amaterski, naravno, jer od 45. u cijeloj Europi je duhovna tematika otišla ispod rubova, ali ispod rubova. Tako da to što se igralo, igralo se jako po španjolskom govornom području. Sad ti to otkri sve što se igralo. Kod nas se igralo nakon 90-ih i ovo je upravo slika iz te predstave u Pečuhu, to je porođenje. Igralo se u Pečuhu kao profesionalna izvedba, a ostalo je bilo na radiju snimano i nešto igrano ovo amaterski. I sad ja zapravo skupljam sve te informacije. Ali ono što bih htjela reći je da se te drame mogu postaviti u ovoj prostoriji sa pet lica, a mogu se postaviti u HNK-u kao spektakl. To su kvalitetne drame, napisane tako da ih možeš prilagoditi sceni. I zato ih ja jako preporučujem svakome ko sad traži neki tekst za Božić ili za Uskrs, jer je doista dobro. I ta naša Citadela Libri, evo, upravo takve stvari želi objavljivati koje, dakle, traju. Dakle, ne sad ćemo objaviti nešto pa je to hit, pa će se to, ne znam, rasprodati ili ne rasprodati. Ne, mi objavljamo stvari u koje vjerujemo i za koje stojimo. I to je sada pa nadalje. Kao i sama prikazanja, kao i sama priča o Isusu Kristu. Ima tu još naslova. Denis Peričić, ima jedna vekša sila. Možemo tako je, evo, to je isto. Dakle, Kupareo govori baš o Kristu, a Denis Peričić govori o ljudima koji u ime Isusovo djeluju na zemlji. Dakle, to su mirakuli po teoriji. Jer prikazanja kao jedna srednjevjekovna forma koja govori o svetim stvarima ima misterije, to su te priče o stvaranju svijeta, o muci Kristovoj. Ima mirakule gdje se govori o ljudima koji čine čuda, ali zato jer djeluju po Kristovom nalogu, odnosno jer se puštaju Kristovom djelovanju. I ima moralitete. E, to ćemo isto jednog dana objaviti. E, ovo je, dakle, mirakul. Ovo su dva mirakula, jako je zanimljivo. Jedan govori o varaždinskom Batmanu, zove se Netopir. I taj netopir, kad god čuje da se nešto ružno zbiva, pretvara se u šišmiša i spašava Varaždin. I ovdje spašava Groficu Patačić, jer zli ljudi i grof demon žele zapaliti Varaždin. To je napisano na kajkavskom jeziku, jako je bogat jezik, ali je baš onako duhovito i pametno i dinamično i zanimljivo. A druga se zove Pekel na zemlji.
o svećeniku koji susretne Lucifera u šumi, jer se otvorila crna rupa, se dogodi, otvori se pakao, Lucifer izađe, susretne svećenika i svećenik ga zapravo pobijedi vjerom u Boga. Iako i jedan i drugi idu s namjerom žrtvovanja svog života, oni prežive, ali je poanta priče da oni svoj život predaju doslovno do kraja Bogu, pa šta bude, bude. Dakle, u susretu sa zlim, oni odlučuju i jedan i drugi slijediti Boga. Pa šta bude, bude. Izađe na dobro, ali, znaš ono, to je kao gospodar prstenova. On ide, nosi taj prsten i umreće, neće umreti, a on na kraju ne umre, ali on zapravo predaje se do kraja dobru i ne želi na stranu zla. I to su ove dvije stvari. Vrlo su duhovite, vrlo su, kako bih rekla, pametno napisane, jer tu sad ima i nekih citata Dantea i citata Šekspira koje ko razumije, onda još više uživa, ali ko ne razumije i dalje uživa u tim dramama. Dosta je još naslova koje možemo spomenuti. Niste baš bili potpuno mirovali što se tiče ovih izdanja i korone i toga tako dalje. Ovdje imamo, odnosno ono što je bilo navedeno, ovako malo više istaknuto, Miriam Mary Bergles, Borba za moć, politika, umjetnici i publika. To je sada već neko malo drugačije štivo od ovoga što smo sada imali prilike čuti. To je teorija. Ma da, mi smo sve skupa ovo zamislili. Kad govorim mi, to mislim na mog sina i mene. Dakle, moj sin Oliver Nikčević i ja. Mi smo to nekako doživjeli kao misiju i imamo doista nekakav ozbiljan, recimo tako, dobar cilj u životu to raditi. I prije 3 godine smo krenuli, onda se svašta izdogađalo i privatno u našim životima i ovo sa koronom. I taman pred koronu smo objavili Kuparea i krenuli ga promovirati po Hrvatskoj. I onda je došla korona i sve je stalo. I onda smo objavili sve ove druge knjige, dakle i Peričića i ove još dvije teorijske. I evo sad kako je malo popustilo, opet ćemo krenuti. Ali evo kad već spominjemo te teorijske, dakle to su te dvije knjige. Jedna je ova Miriam Mary Bergles što ste spomenuli. Ona, teorijske knjige nam dokazuju ono što je očito, a suvremeni kanon je izbacio iz priče. To je zapravo uvod u ovaj zadnji naslov o kojem ćemo malo više reći i pojasniti samu tematiku ovoga našeg razgovora. Ova knjiga govori o tome da je glavno kazalište, dakle kazalište glavne struje, uvijek povezano sa društvom. Što mi svi znamo, ovaj HNK je osnovao Sabor, dakle to je ozbiljna stvar. I tako je u cijeloj Europi. HNK-ove su osnivale najviše institucije jer su to, da tako kažem, državna kazališta. E, i ona govori o toj povezanosti uspoređujući Miletićevo doba, dakle kad je nastala ova zgrada, i uspoređujući doba Ane Lederer kao intendantice, dakle 2000-ih. I to je vrlo zanimljivo, usporedba tog jednog i drugog doba. A ova druga teorijska knjiga, ona je jako isto zanimljiva, jer ona dokazuje da katarza, koju mi svi stalno spominjemo, postoji danas. Dakle, katarza je termin koji je Aristotel upotrijebio opisujući antičku tragediju, jer je Platon napao Aristotela, napao je kazalište i rekao da je kazalište bezvrijedno jer da uznemiruje emocije. Mm-hmm. A oni su tada voljeli stabilnost, smirenost, dakle, ono po sredini što se kaže, to je bio antički sustav vrijednosti. I onda je rekao Platon, kazalište ne valja jer uznemiruje emocije. Sokrat je rekao kazalište treba zabraniti, to nije dobro. Onda je Aristotel rekao da, uznemiruje emocije, ali ih pročisti. I onda je čovjek jači i snažniji i bolji i pametniji i osposobljeniji za život. Jer gledajući ove na sceni, nauči šta treba, a šta ne treba i s njima suosjeća i te emocije pročisti. Ta katarza je izbačena zajedno sa svim ovim lijepim, dobrim, svetim nakon Drugog svjetskog rata u umjetnosti. I sad je ova kolegica Nadira Puškar Mustafić doktorirala dokazujući da u američkoj drami i dan danas funkcionira ta katarza kao doživljaj nakon gledanja predstava ili čitanja tekstova, jer se ljudi poistovjećuju s tim situacijama, prepoznaju ih i kažu aha, čitajući to ja sam shvatila da i ja imam neku situaciju koju trebam riješiti ovako i onako. To je bila funkcija kazališta 2500 godina. To da kad ti vidiš nešto na sceni, kažeš aha, ovo je dobro ili nije dobro, a ja ću sada ovako. I ako te to ne dotakne i ne podigne i ne ojača, džabe si krećio, što kažu. Dakle, badava si bio u kazalištu. Evo, to je taj naš, dakle, s jedne strane dramski niz, s druge strane teorijski niz.
I sada kada zapravo govorimo o istinitom, lijepom i dobrom, da mu je potrebno vratiti mjesto i u kazalištu i među drame i sva ova djela o kojima ste govorili. Tu ste se dakle i sami aktivirali i najnovije izdanje je vaša knjiga Istina i laži o kanonu ili Kako smo zbog svjetonazora izgubili pravo na lijepo, dobro i sveto u umjetnosti. Idemo malo zapravo pojasniti što je kanon, dati određeni uvod našim gledateljima, svima onima koji evo odlaze u kazalište, rado iščekuju i dočekuju nove naslove i nove predstave, a možda im nije jasno na koji način se to sve bira, na koji način uopće repertoar izrađuje određena kuća i tako. Pa malo da to pojasnimo. To je naravno sad puno pitanja, ali ajmo što je kanon. Dakle, kanon je ono što smo svi dobili u školi, osnovnu, srednju, fakultet, svi. Dakle, i to ne samo mi u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi, jer Europa je jedna cjelina kulturna i zajednička. Dakle, dijelimo neke vrijednosti i upravo dijelimo taj umjetnički kanon. Tako da svi znaju za Edipa i oni u Italiji i oni u Islandu i svi znaju za sada za Saru Kane. Dakle, to je najnovija autorica dakle, na svim stranama Europe. Dakle, taj kanon smo mi usvojili u školi kao popis najvrijednijih dijela koje imamo, koje ne samo da su vrijedna u smislu da su kvalitetna, nego su nam uzor i za dalje pisanje. Dakle, kad mi jednom kažemo ovo je kanon, onda sva nova dijela pokušavaju biti takva. E sad, mi učimo da je kanon neupitan, da su ga stručnjaci, najpametniji ljudi odabrali, ali da su ga odabrali na temelju takozvanih imanentnih vrijednosti. Dakle, ako je neko dijelo jako dobro, ono će ući u kanon. I treće, učimo da je on vječan. E to ni jedno, ni drugo, ni treće nije istinito i to je strašno. Prvo, mi točno znamo kad je formiran europski kanon. Dva puta. Mislim, svaka epoha antika ima svoj kanon. E, ali mi sada, ovo vrijeme koje mi živimo, mi točno znamo kad smo ga formirali. Prvi puta ga je formirao Johann Wolfgang Goethe u 19. stoljeću, krajem 18. 19. stoljeću, koji je složio onaj niz od antike do danas, one velike epohe, lijepo popisao. On je to zvao svjetska književnost, lijepo objasnio te epohe koje postoje, lijepo objasnio kanon koji postoji i to je bio prvi naš, recimo, suvremeno formiranje kanona. Drugo, nam se dogodilo nakon Drugog svjetskog rata. Kad smo u cijeloj Europi, dakle, ne samo komunističkoj, prešli na taj sekularistički svjetonazor koji je pobjedio i koji nam je redefinirao kanon. Ostale su epohe, ostao je popis, ali se je to malo presložilo. Dakle, vrijednosti su se presložile. Sad je odjednom kritika društva, a pogotovo kritika Boga, dakle, bogova antičkih ili Boga Krista, to je odjednom postala najveća vrijednost umjetnosti. I sve ono što kritizira je dobro, naravno iz ove ateističke pozicije, a sve ono što afirmira nije dobro. I to smo pomeli iz kanona. Do te mjere da ljudi ni ne znaju za naslove, a kamoli da su ih čitali. Mi smo iz ovih epoha prošlih izbacili ono što je najvrijednije bilo u tim epohama. Recimo, izbacili smo iz srednjeg vijeka viteške romane. Niko ne zna za viteške romane, niko to ne čita. Sad se Gospodar prstenova vraća toj priči, ali to... Ko to zna? Dakle, izbacili smo viteške romane, prikazanja smatramo da su nevrijedna djela, da je to neka crkvena propaganda, a uzeli smo neke farse iz srednjeg vijeka koje su bile rubova i to kao veličamo, evo, to je neka umjetnost koja kritizira društvo. A ovo što je bilo glavno? Ne. Tako smo i s nekim drugim epohama napravili. I zapravo ovaj suvremeni kanon danas užasno uzak. Dakle, jako je uzak. Nama se čini da je to široko i da najbolje stvari idu unutra, ali zapravo ne idu. Jer ja sad znam, nakon što sam pročitala i sve to izbačeno, ja mogu za svaku ovu dramu koja je u kanonu i koja tvrdi da svijet nema smisla ili da je društvo grozno ili da je obitelj grozna, ja mogu naći istu temu, istu priču koja govori da svijet ima smisla i da bez obzira na to što se dogodila tragedija, postoji lijepo, dobro, postoji. Znaš, ja mogu naći, ja imam te primjere.
Krležini Glembajevi i Kalman Mesarić i U našem gradu, to je identična priča, ali iz druge perspektive napisana. Naravno da je Krleža kanon, ovo je pometeno i ne znate za to. Ali kad ti pogledaš, to nije, ovo nije, kako bih rekla, ovo nije nekvalitetno. Dakle, nažalost, kanon koji mi danas smatramo najvrijednijim i kad vam neko kaže, joj, znate, ali to je vrijedno, e to je to jer je naučen na taj kanon, niti je od uvijek, niti je po imanentnim kriterijima, nego je po svjetonazorskim kriterijima napravljen i niti je zauvijek, kako bi rekla. Dakle, to se mijenja. Da se sutra promijeni svjetonazor i ponovo zavlada kršćanski svjetonazor u cijelom europskom društvu, ja vam garantiram da bi Frljić postavio ove, gdje mi je Kupareo. Evo, da bi postavio Kuparea kao tri izvrsna spektakla u HNK Rijeka za otvorenje EPK. I to bi bio veliki spektakl. Evo, i to dobar spektakl. E sada, idemo o toj hijerarhiji vrijednosti vladajućeg svjetonazora. Rekli ste da smo zapravo tim svjetonazorskim ulaskom u kanon s jedne strane osiromašeni u kulturnom izričaju i književnom i ovom umjetničkom koje se tiče samog postavljanja predstava, kazališta i ostaloga. Kakva je to hijerarhija, na koji način se to odrazilo na ovo što danas imamo? Pa ja sad moram reći da svako doba, dakle glavna struja kazališta u svakom dobu slijedi vladajući svjetonazor. Dakle, da sad ne ispadne da samo mi sada. Od uvijek, antika, dakle ono što je glavna struja je u ritualu, je tragedija, je veliko, svi financiraju, svi vole. Ono što je rubno kazalište su putujući glumci koji idu okolo i zabavljaju ljude. Dakle, ta razlika između glavne struje, ono što se engleski kaže mainstream, i ovog nekakvog rubnog kazališta, to uvijek postoji. I ova glavna struja uvijek odražava vladajući svjetonazor. I to ima smisla nekakvog, jer je to, dakle, kazalište mora govoriti o onom što je važno ljudima. Dakle, ima neku svoju svrhu i neku svoj razlog postojanja. E, i tako je to i danas, a tako je bilo i prije. E sad, problem je, kažem, uskoče današnjeg, jer prije, ove epohe prije, mi imamo dva početka europske kulture. Jedan je u antici, jedan je u srednjem vijeku. Mi danas ovaj srednji vijek ne volimo, pa to zanemarujemo, ali to su dva legitimna početka. U oba početka kazalište je izašlo iz svetog. U antici je izašlo iz Dionizovog rituala, odnosno govorilo je o mitologiji, o njihovim bogovima. U srednjem vijeku je govorilo o kršćanskoj vjeri. Čak i kasnije, dakle, u srednjem vijeku tim prikazanjima što ja govorim i što sad ih objavljujem, dokazujući da su dobre i zanimljive drame, tema je bila Bog i njegovo djelovanje na zemlji. Dakle, u prikazanjima je tema Bog i djelovanje na zemlji. U kasnijim epohama su neke druge teme. Dakle, ne govori se direktno o Božjem djelovanju na zemlju, nego se govori o kraljevima, recimo u baroku i renesansi se govori o načinu vladanja svijetom. Dakle, tamo su plemići, glavni likovi, plemići su i na vlasti u društvu i govori se o tome. U građanskom društvu se govori o obitelji, dakle, o građani su na sceni i govori se o tim problemima i događanjima unutar građanske obitelji. Ali, i u srednjem vijeku, i dakle u baroku, i u građanskoj drami, i dalje je taj kršćanski svjetonazor na snazi u društvu i osjeća se u dramama. I osjeća se u umjetnosti. Dakle, samo još da kažem da sama činjenica da nešto slijedi svjetonazor ne znači da je to dobro ili loše. Dakle, to je naprosto objektivna kategorija. To je poruka koju djelo šalje. E sad, to može biti dobro djelo ili loše djelo, ali poruka sama po sebi ne mora značiti kvalitetu. Danas u ovom svjetonazoru se bira jedna poruka, samo ona. Ona nosi kvalitetu bez obzira kakvo je djelo. A velim, nekada je bilo šire i bogatije. Evo. I sad, da, odem ja tako i pričam. Treba pojasniti, da, zapravo koji su kriteriji, kako se stvari slažu i na koji način smo došli do ovoga što imamo sada. Pa sad kad već govorimo, dakle, što je uopće svjetonazor? Mi sad to spominjemo, ali nismo do kraja definirali, jer suvremeno vrijeme je vrijeme postmoderne, tako zvane. I ona je vrlo lukavo utvrdila da se ne mogu definirati termini. I zapravo je poništila značenje ovih starih termina koje smo imali, a novi su kao fluidni. E sad, s druge strane, ti vrlo točno znaš što smiješ reći, što ne smiješ reći. Ti vrlo točno znaš koje su skupine trenutačno in, a koje nisu in. To se sve jako zna. Ali
se ne smije definirati. Jer kao ne može se definirati. I to postmoderna stalno tvrdi. I to nije istina. Dakle, to nije istina. Svaki pojam koji mi koristimo mora imati neko značenje. Jer ako ti ne definiraš to značenje, pa kako ćemo komunicirati? Dakle, svaka riječ ima neko značenje. E, tako sad, svjetonazor nešto pluta po zraku, ali je dobro ga definirati. Dakle, svjetonazor je naš stav prema onome iznad nas, dakle svijetu, nastanku svijeta, transcendenciji, imali ga ili nema, onome oko nas, društvu i nama samima. I sad, to se ovako čini na prvi pogled da nije tako važno, jer nam se čini da je puno važnije smo lijevi ili desni, jel ekonomija ide ili ne ide, ili ljudi idu u Irsku ili ne idu u Irsku. To su ovi problemi osobni ili te neko osobno nervira. Dakle, to je ovo oko nas. Ali ovo o čem govorim, taj odnos prema onome iznad, odnos o ovome oko nas i odnos oko nama, to je taj svjetonazor koji ima neku svoju hijerarhiju vrijednosti koja određuje određeno društvo. I cijela Europa ima tu hijerarhiju vrijednosti. Od, dakle, srednjeg vijeka do 45. kršćansku, od 45. do danas ovu sekularističku, odnosno ateističku. I znate kad to shvatite? Nekad odete u Ameriku, jer Amerika je zapravo samo prostorno drugi kontinent. Kad odete u Kinu, ja kad sam prvi put otišla u Kinu, ja sam shvatila ne da ja ne znam, kako bi rekla, kako to društvo funkcionira da ne znam jezik. Ja ne znam ko je muško, ko je žensko na sceni, ja ne znam ko je živ, ko je mrtav, ja ne znam je li to sad nešto žalosno ili veselo. Dakle, ja ništa ne mogu prepoznat. Zašto? Jer je to druga kultura i moraš je naučiti. Unutar te kulture jako je važno hijerarhija vrijednosti. Koja je drugačija za Kinu, drugačija za Indiju, drugačija za nas? Naša je ova kršćanska. Još uvijek se borimo, a ona ide ovako. Dakle, odnos prema svijetu mi definiramo u kršćanskom svjetonazoru ovako. Svijet je stvorio Bog iz ljubavi. Ljubav je glavna vrijednost te prve razine svjetonazorske. Predstavnik je Isus Krist koji je došao na zemlju otkupiti ljude iz ljubavi. On se prikazuje u srednjem vijeku na sceni i umjetnosti. Na drugoj razini, odnos prema društvu, osnovna vrijednost je dužnost. Jer karakteristika tog svijeta oko nas je stabilnost, jer svijet je stvorio Bog i svog nauma. E sad i društvo bi trebalo biti stabilno i nekako usklađeno s tim naumom. Kralj je predstavnik i ta dužnost i nekakva odgovornost je osnovna vrijednost. To je barok. Treća razina je odnos prema nama. E tu je sad vrijednost nešto što se ne smije danas spomenuti. Ni ova ljubav, ni ova odgovornost ne smije se puno spominjati, ali ova razina treća je poslušnost. Čemu? Kome? Dakle, odnos prema nama je ti sebe definiraš unutar obitelji. Dakle, nisi ti glavni, nego je obitelj glavna. I predstavnik te razine je otac. A ti, tvoja vrijednost, dakle vrijednost koju trebaš slijediti je poslušnost. Kome? Čemu? Ocu, kralju, Bogu. Tim vrijednostima, ljubavi, odgovornosti. Dakle, taj cijeli sustav je tvrdio da je čovjek dio veće ideje, da je cilj spasiti dušu svoju i da ćemo to postići tako da slušamo vrijednosti, izvršavamo dužnosti prema onim talentima koje nam je Bog dao i ljubimo na Kristov način. I ova građanska drama je pokazivala upravo ovo obiteljsko. Dakle, to je uvijek bilo u podlozi svih dijela. I vi kad čitate ta dijela, vi to prepoznajete. I bude vam nekako lijepo. Jer to je zapravo ono što mi danas osjećamo kao važnim. U nekom trenutku su te stvari malo se drugačije posložile i ovo što ste govorili, tu možemo zapravo govoriti, već smo spomenuli na samom početku sam taj program Grada kulture i Rijeke 2020. gdje se nekako sve prelomilo i kao da smo tek tada postali svjesni da kao da nam se tada možda naša nekakva sumnja potvrdila ili neka razmišljanja da doista ono što se trudimo gledati, odnosno gdje nastojimo pronaći nešto lijepo, istinito, dobro i tako dalje, u ovom barem segmentu je izgubilo smisao, odnosno otišlo na neki drugi put. Jesmo li mi toga bili svjesni ili nismo? Koliko smo mi tu smjeli nešto komentirati ili nismo? Ali evo, kao da nam se to nametnulo i da u tom trenutku smo zapravo shvatili
Aha, pa ipak smo bili u pravu ili kako već, ili dobro smo sumnjali ili što? Ja sam bila najsretnija osoba kad su prenosili otvaranje EPK Rijeke, dakle Evropske prijestavnice kulture. To je silna čast, bi trebala biti, tu bi se trebala pokazati kultura u svom najboljem smislu, dakle ono što je najvrijednije. I onda je to krenulo i onda su ljudi ovako gledali, uglavnom su poisključivali se negdje na pola. Zašto sam ja bila sretna? Zato što ja ovo govorim već godinama. Da nam je umjetnost zbog tog svjetonazora koji vlada, zbog kanona koji je uzak, skrenula u slijepu ulicu. I da se ovo sad ne da gleda, da ovo više nema smisla, da nešto moramo okrenuti, napraviti, da nešto moramo, znaš ono, vratiti se, pogledati oko sebe. Ali ljudi mi ne vjeruju, jer misle da je tamo neka Evropa pametnija, a da smo mi ludi. Znači, i svako tako misli, e pa dobro, mi smo ludi, pa ova Rijeka je luda, pa ovi su ludi, pa oni to tako rade, ali ima tamo neka Evropa koja je pametna. Ne, nažalost, u umjetnosti je ista priča. Dakle, mi smo dio Evrope, ne samo po tom svjetonazoru koji dijelimo, bilo da je kršćanski, bilo da je ovaj sekularistički, ne po tim vrijednostima koje dijelimo, nego i po umjetnosti. Dakle, glavna struja umjetnosti je identična u cijeloj Evropi. Dakle, naš Frljić je ime u evropskom kazalištu jer je to što se nosi u cijeloj Evropi. I nema te pametne Evrope. Ima, ali na rubovima. E, sad ćemo doći do toga kako i šta da radimo. Dakle, zato sam bila sretna da su pokazali na televiziji da ljudi vide o čem ja pričam. Jer svi misle, ma šta ta žena priča? Pa nije moguće da je umjetnost tako otišla u nešto. Otišla je. Zašto i kako? E sad, već u, dakle, prosvjetiteljima u 18. stoljeću, pa onda u 19. stoljeću je krenula ta borba tih modernista i tog te nekakvog modernog stava prema svijetu, koji je uglavnom ateistički, dakle, to mu je najveća karakteristika. I oni su se nekako počeli probijati, da tako kažem, i umjetnost im je služila upravo da te nove ideje prenesu. Dakle, vi imate u 19. stoljeću ljude koji programatski pišu iz ovog drugog svjetonazora i s drugom hijerarhijom vrijednosti, ali imate i ove koji pišu iz kršćanskog. I vi kad kažete da nam je nametnuto, to je najtočnija riječ. Jer do 45. u cijeloj Evropi 90% ljudi je bilo kršćani. 90% intelektualaca su bili kršćani. 90% časopisa, literature, kazališta je bilo prokršćansko. Dakle, iz ove hijerarhije vrijednosti. Ne da su svi govorili o Bogu i o Kristu, ali iz ove hijerarhije vrijednosti su pisali. Jer su to ljudi vjerovali. Jer su oni smatrali da je to tako. I oni su doista to pisali. Dakle, 90%. 10% je bilo ovih drugih. I jako je zanimljivo, mi danas učimo da su ti modernisti pomeli ove stare. Da su ovi stari neki zaostali katolici, nekakvi neokatolici se zovu. Da je to kao hrvatski katolički pokret, da je to neki mali pokret. Ne. To je bila dominantna struja intelektualna i umjetnička u Hrvatskoj i u Europi. Ovi modernisti su bili takva manjina da ih ovi katolici nisu ni smatrali ozbiljnima. Ima Ljubomir Maraković, jedan predivan pisac, predivan teoretičar, predivan. Koji je rekao za Kosora i za Kamova i za Krležu, kaže, to su mladi pisci, veli, jako su talentirani, jer on je bio kritičar književni. Kaže, to su jako talentirani mladi pisci, Krleža i Kosor, ali nešto su krivo shvatili. Pa ne možeš pisati u svijetu bez Boga. Pa to nije dobro, ni za pisca, ni za publiku. Ali shvatit će oni, ima vremena. To je pisao Maraković 30. godina 20. stoljeća. I onda je nakon 45. pobjedila ova linija Krleže, Kosora i Kamova. Dakle, a svi ovi intelektualci su izbrisani. Meni su odlični radovi Vladimira Lončarevića, koji se time bavio, koji je napisao knjigu Hrvatski katolički pokret, koju kad danas čitaš, onda čitaš je kao da mađarski čitaš. Jer su tu imena časopisa, imena ljudi koje uopće ne znaš. I onda vidiš koje to bogatstvo ljudi bilo izbrisano. Izbrisano nakon Drugog svjetskog rata. Ali to se dogodilo svuda. To se dogodilo i u Njemačkoj, to se dogodilo u Italiji, to se dogodilo u Francuskoj. Sve na ime kolaboracionizma ili suradnje s okupatorima pometene su stare generacije
kritičara, profesora, intelektualaca i došle su neke nove, odnosno ovi stari koji su se prilagodili su ostali. I to je strašno, doista je nametnuto. Najbolji primjer, ali najbolji, je da se 1900. Je papa pozvao da se mladi posvete srcu Isusovu. I kod nas se je posvetilo 120.000 mladih. Dakle, upisali su se u neku knjigu, imenom i prezimenom. 12 je pisalo protiv. Da je to klerikalizacija, da je to zaglupljivanje ljudi, da je to zaglupljivanje mladih, da je to glupo. Zvali su ih 12 antiapostola, jer ih je 12 bilo. 12, 120. To je bio omjer. To je bio omjer ljudi koji vjeruju u Boga. Nisu oni svi sveci, ali oni svi vjeruju u Boga i afirmiraju tu ideju vjere u Boga već kroz šta žive. A ovih 10% je bilo protiv. I onda nakon 45. to pobjedilo. I sad ti budi pametan. Vi ste se odlučili evo, svojim radom založiti zapravo za jednu, pa koliko ona može biti izmjena ove situacije kroz ova djela koja ste već izdali i sve ono što imate u planu. Kako doista mislite da se može postići možda evo, kroz kazalište? Kazalište je vaš primarni fokus. Ima li tu nade? Je li vas netko kontaktirao? Je li tu bilo nekakvih drugih koji su se interesirali za ovako nešto, koji su bliži ovoj izvedbenoj strani na pozornici pa su shvatili da su im pri ruci evo, ova djela koja su od velike vrijednosti? Odlično pitanje, hvala, ali nadam se da još imamo vremena samo da jednom trenutku objasnim i onu sekularističku hijerarhiju vrijednosti u čemu se razlikuje. Ali ovo je odlično pitanje i hvala vam na njemu. Zašto? Ljudi se boje. Dakle, pritisak ovog kanona je tako snažan da ne možeš shvatiti zašto je tako jak i tako isključiv. Dakle, ti sad kažeš nekom profesoru, evo ja sam sad otkrila, dakle, ja sam tražeći dramu za 19. stoljeće i početak 20. stoljeća kao primjer hrvatske drame da predajem mojim studentima, pronašla, mislim, znala sam i prije za njega, ali sad sam ga ponovo pročitala, Josipa Frodenreha Graničare. Odlična drama. Odlična, izvrsna. Moji studenti je čitaju već 15 godina i svaka generacija plače na dva mjesta. Dakle, djeca koja nemaju pojma, to se zbiva u Vojnoj krajini, nemaju oni pojma šta je Vojna krajina, niti im ti graničari nešto znače, dakle, to je iz 19. stoljeća, zbiva se na selu, ali oni plaču na dva mjesta i dožive katarzu na kraju. Dakle, odlična drama. Ja kad to spomenem profesorima, ah, graničari. Znaš, dakle, ni ne raspravlja se, ti ne možeš ni sa strukom raspravljati. Jer ako uđeš u raspravu, onda ćeš vrlo brzo dokazati da je to doista dobra drama po svim pravilima po kojima mi procjenjujemo drame. Osim, ne ruši društvo, nego ga afirmira. Dakle, afirmira dobrotu, afirmira ljubav među supružnicima, afirmira i neku Božju pravdu, afirmira svijet koji ima smisla. E, to joj je jedina mana. Dakle, inače je izvrsna drama. E, a sad ako ti kreneš u to, znaš, onda će se to dokazati. Dakle, ljudi se boje. To čak ovi ugledni profesori. Jer ako je on izgradio svoju karijeru na mitu o Krleži, kako će on sada odjednom reći, e, znate, pa taj Krležaj nije baš tako jako dobar, ima tu i nekih drugih pisaca, ali smo ih izbacili jer nam se ne uklapaju novi svjetonazor. Kako? Teško. Kako će asistent to reći na faksu? Kako će asistent napisati doktorat o nečemu što je izbačeno iz kanona kad mu u komisiji sjede ljudi koji afirmiraju kanon? Kako će kazalište postaviti nešto što je izbačeno iz kanona kad onda kritičari kažu ajme meni, pa sad to podilazite publici, pa gdje vam je Krleža? Pa šta onda kazalište radi? Samo Krležu igra. Jer to je sigurno, je sigurno. Ili nekakve romane dramatiziraju. A kad postave nešto doga afirmativnog, onda se jako ispričavaju. Postavili su Janka Matka, Moć zemlje u HNK u Osijeku. Krasna predstava izašla. To je hrvatska ukročena goropadnica, jer to je žena koja je plemkinja, koja se udala za seljaka i nakon što je on poginuo, ona je ostala živjeti kao seljanka jer mu je rodila dijete i nije htjela ponovo doći među ove kao plemiće, da ne podcjenjuju njeno dijete, a i svidlo joj se kako oni žive. I sad ta Moć zemlje je istiniti događaj. To se napada ako nerealna priča, ako podilaženje publici, istiniti događaj. I sad kad HNK to postavlja u Osijeku, onda kažu, pa znate, moramo nešto i za publiku. Dakle, odmah se ispričavaju, odmah se onako kao stisnu. Pa evo,
Divna predstava je bila. Ja sam o tom pisala i govorila, to je naša ukročena goropadnica, Shakespeare. Dakle, nemojmo se sramiti, ali sramimo se. E sad, ljudi meni povremeno dođu i kažu šta da radimo. Dođu mi recimo pa me pitaju, gledajte, u predstavi u kojoj sad treba glumiti jako puno se psuje. Meni je to neugodno i ja se sad borim da psujem malo manje. Sa što da ja kažem? Da ja kažem, gledajte, vi ili te predstave ili ulazite ili izlazite. To što ćete vi malo manje psovati, ništa ne znači. Ta predstava i dalje ruši smisao svijeta. To vi maknete dve psovke, ništa niste napravili. Jeste unutra ili ste vani? Onda mi kažu, dakle, ugledna osoba koja je čak bila na ravnateljskom mjestu mi nakon što je prestala biti na tom ravnateljskom mjestu kaže, evo ja sam se tek sad, dakle ona usudio, odnosno usudila, postaviti nešto sa kršćanskom porukom. Dakle, ljudi se boje jer šta se zbiva u Americi? Kogod se proglasi javno da je kršćanin, dakle javno se zna da je kršćanin, Hollywood ga miče, tako i kod nas. To je strašno. Glavna struja te ili miče ili te stišće. Dakle, nije da te baš, ne staviti baš pištolj pod nos, ali te stišće dok ne popustiš one svoje vrijednosti i ne počneš raditi ono što glavna struja hoće raditi. Zašto to glavna struja radi? Ja ne znam. Dakle, zašto se ne mogu ljudi malo opustiti pa raditi nekako drugačije? Ja ne znam. Evo, ja se usudim, ali nije ni meni lako. Dakle, ja sam se bojala i svako ko se boji i koga je strah, neka pročita uvod iz ove knjige, to je moj vrlo osobni uvod, u kojem ja govorim čega se ja bojim i kako se tim strahovima nosim. Mi se svi bojimo da će nas isključiti naša struka. Mi se svi bojimo da će nas isključiti naša okolina. Mi se svi bojimo da će nas kazniti naša okolina i naša struka, a mi bi svi neke nagrade i neke pohvale, naravno, jer smo ljudi. E to su ti neki strahovi koje imam i ja. Međutim, na kraju sam shvatila da mi je puno važnije reći ono što doista znam da je istina i što ima smisla i što možda može nekoga ohrabriti da i on napravi u svojoj struci ono u što vjeruje, nego da se stisnem, bojim i čekam šta da, mislim šta da čekam, ne znam ni šta da čekam, jer ako se stisneš onda ništa ne možeš ni dočekati. Prema tome, ovaj osobni uvod je jako zgodan upravo za to. S druge strane, postoji kao neki pokret, da tako kažem, underground, događanja koja idu za onim što mi volimo i za lijepim i za dobrim i za svetim, a na rubovima je. U Hrvatskoj su to pokrenuli amateri. Dakle, vi imate profesionalne festivale koji su svi iz kanona, nema tu baš puno odstupanja, i onda imate ovaj paralelni neki svijet gdje jedna profesorica matematike u Prelogu pokrene Dane Kalmana Mesarića, gdje jedan liječnik u Virovitici pokrene Frku kao festival radosne kulture, gdje jedan Franjevac na Svetom Duhu pokrene festival kršćanskog kazališta, gdje jedna novinarka pokrene u Križevcima Dane ovoga, kak se zove, onaj svećenik Stjepana Krančića, gdje je dvojica isto lajka pokrenu Verbum i Dane kršćanske kulture u Splitu. Dakle, vi imate tu takozvanu pobunu publike koja više ne može gledati ovo što je na glavnoj struji i bježi i stvara svoje. Ja sam znala mojim studentima govoriti, vi morate donijeti odluku za kog ćete vi zapravo raditi. Za nagrade, za glavnu struju, za HNK u kojem ćete odigrati tri predstave i vidjet će vas 20 ljudi, ili ćete raditi ono što vam je u srcu za one koji će vas doista gledati. Dobra vijest je da se to događa i u svijetu. Dakle, i u svijetu na tim rubovima se podižu stvari. Recimo, ta prikazanja koja sam ja sad objavila, tog Kuparea i tog Peričića. Nama teorija tvrdi da je to odumrlo nakon srednjeg vijeka. To nije istina. To se igralo do 45. i u glavnoj struji u amaterima. Nakon 45. je otišlo pod rubove i izgledalo je kao da ga nema. 80. se osniva udruga koja se zove Europasion. Osniva se Europska udruga, 11 zemalja, 80 gradova koji postavljaju muku Kristovu. Mi ne znamo za to, jer je to sve ispod rubova. Idemo za kraj podsjetiti i na ovu knjižaru o kojoj smo govorili, na koji način
će ona funkcionirati i gdje se evo mogu dobiti na uvid ova djela, pročitati, vidjeti što, gdje, kako, pa i vjerujem i koja informacija od vas o svim ovim rubnim stvarima o kojima nemamo prilike čitati i čuti ovako svakodnevno u medijima. Pa ja sam bila 5 godina selektor tog festivala Kršćanskog kazališta i tad sam shvatila da imamo najmanje 30-ak godišnje predstava koje imaju doista religioznu tematiku i između kojih ima barem 10 odličnih, dakle u Hrvatskoj. Ali to je većinom amaterska scena. Dakle, nama amateri danas drže i lijepo i dobro i sveto i vrijednosti i puno toga, jer je ova glavna struja takva kakva je. E, a sad knjižara. Ja sam dakle napravila i u svom životu, ako sad to mogu tako reći, privatno neke radikalne poteze. Upravo zato da bi osnažila i druge da vide da se može opstati. Jer svi imaju dojam, aha, ako se ja pobunim, ja ću propasti. Ja sam dakle otišla u prijevremenu mirovinu s mjesta redovnog profesora u trajnom zvanju. Dakle, to je mjesto, to sam cijeli život željela i to mi je bilo ono wow. I onda sam otišla. Ja i dalje predajem na Katoličkom, povijest drame i kazališta, jedan semestar ljetni, ali kao vanjski. Ali ovo sam otišla. Zašto? Da se posjetim ovome do kraja i da pokažem da se može preživjeti. Da kao primjer pokažem. Jer meni nekad, ja studentima govorim, ma vi trebate raditi ono što volite. I onda će sve doći. I novac, i slava, i sve će doći. Ali morate raditi ono što volite, jer onda gorite, onda će se to vidi. Onda meni studenti kažu, ma evo, prostite, šta vi govorite, pa to nije moguće. Onda kažem, moguće, evo ja. Evo, ja sam živi primjer koji cijeli život radim ono što volim, borim se za to, nije mi lako, ali nikome nije lako. Nije lako ni ovima u kanonu, nikome nije lako. Ali živa sam. I evo, redovni profesor sam, sad sam u miru, ali sam redovni profesor. Dakle, i unutar struke ipak postoje ljudi koji su me prihvatili, koji su me afirmirali, koji me zovu na skupove, koji vole čuti to što ja pričam, koji me dalje citiraju, neke se stvari otvaraju. Ovo je sad stvarno ono što se kaže, skočila sam u vodu, pa nadam se da ću preživjeti. I baš zato da budem pozitivan primjer da se i drugi ljudi usude. A knjižara, jedno predivno malo mjesto od 30 kvadrata u centru grada. I to je na neki način Benediktova opcija. Dakle, to je mjesto u kojem će biti knjige koje zagovaraju lijepo, dobro i sveto, tumače ga teorijski. Imamo i drame kao praktične i bit će jedno mjesto gdje se može doći i osjetiti taj jedan mir i tu jednu ljepotu. I svi koji dođu kažu, ovdje je tako neki mir vlada. Kažem, vani tramvaji, vani auti, ali u tom prostoru vlada mir. Jer smo se odlučili. Mi zagovaramo lijepo, dobro i sveto. Benediktova opcija. Ko hoće, dobrodošao. Ko neće, ima drugi prostor. Profesorice Nikčević, hvala vam najljepša na ovom razgovoru i gostovanju u emisiji Izdvojeno. Hvala vam. Dragi gledatelji, pogledajmo naravno i pri kraju ove emisije pregled vijesti dana. Studentski katolički centar Split predstavio digitalnu monografiju povodom proslave svog 10. rođendana. Vrijeme Poluskaca predstavili su svi dosadašnji i sadašnji predsjednici do predsjednici, čime je zaključena višednevna proslava prvog jubileja udruge. Prvo smo mislili da će to biti onako nekako tradicionalno tiskanom obliku, međutim shvatili smo da u ovo suvremeno vrijeme ćemo puno više moći napraviti ako napravimo jednu digitalnu varijantu koju ćemo iz godine u godinu nadopunjavati. Svakako napravili smo jednu zanimljivu monografiju koja objedinjuje sve naše događaje, naš rast SKAC-a od samih početaka od 2010. godine do danas. Vjerujem da svi oni koji su živjeli taj SKAC, da kad budu prolazili kroz tu monografiju, da će itekako prolaziti razne emocije, radosti, sjećanja, možda i tuge, ne znam kako kome. Svakako evo jedna lipa, jedan lipi projekt koji smo ostavili i koji će se nadograđivati, znači svaka generacija će dalje nadograđivati tu monografiju. Splitski je SKAC do danas sazirao veliku katoličku platformu koja nudi mnoštvo projekata kroz kojih je do sada prošlo nekoliko tisuća mladih. Trenutno brojimo 130 najaktivnijih članova koji djeluju u projektnim timovima u sveukupno 12 aktualnih projekata. Sretni smo da bez obzira na ovu cijelu situaciju s pandemijom, sretni smo da nas nije jako puno odredila, nego da nas je samo malo okrznula i da smo uspjeli izvući maksimum i da i dalje imamo velik broj projekata i razvijamo nove. S obzirom na epidemiološke mjere, predstavljanje digitalne monografije održalo se u skromnim uvjetima, no to nije umanjilo svo bogatstvo ove hvalevrijedne udruge koja je mnogima promijenila život.
Dakle, ono što za mene skat su jedno veliko bogatstvo, jedna velika paleta lepeza razno raznih karaktera koji su evo, upravo te svoje savršenosti i nesavršenosti utkale u razno razne projekte, davajući sebe, davajući svoje srce, svoje slobodno vrijeme. I dakle, to ono što volim reći da je skat za mene bogatstvo, dakle, Bog u tom svemu. I evo nekako velika ono ispunjenost, nešto zašto što mladima u Splitu treba, gdje se mogu pronaći u kojem god segmentu bili, ne moraju biti nužno čak ni u crkvi, nešto uvijek svako nađe svoje neko mjesto u skacu, to je upravo ono što skac čini posebnim i što skac čini onakvim kakvim ga ljudi, gdje ljudi mogu pronaći biti sebe. Unutar skacovih projekata ljudi nisu pronalazili samo sebe, već i druge. Tako su se rodila brojna prijateljstva, svećeničko zvanje, ali i nekoliko brakova. Među njima je istaknuto svjedočanstvo člana udruge i voditelja jednog od projekata Duje Drnaca. U svim projektima više manje sam sudjelovao, a tako je onda došlo i poznanstvo s puno ljudi. I naravno, kad sam se uključio na ultraevangelizaciju jedne godine na Poljudu, onda sam nekako bolje upozna svoju sadašnju suprugu i zaljubija se i onda sam malo za njom potrčao u skac band, bila audicija, primilo me i onda sam tako, osim ultraevangelizacije, s njom sudjelovao u skac bandu, tu je bila i EFATA, sadašnja 3D formacija i tako malo pomalo je raslo i to i prijateljstvo i poznanstvo i preraslo u ljubav. Eto, sad imamo već čer i u braku smo. Digitalnom monografijom obilježeni su brojni plodovi koje prvi jubilej ostavio iza sebe. Vjerujemo kako će ova udruga i dalje rasti okupljajući mlade i šireći radosnu vijest kroz kreativne projekte. Možda ne zvuči skromno, ali naša želja je bila da skac traje i preko nas koji smo tada bili studenti, znači da nove generacije dolaze u skac, da to budu desetljeće, evo sad je prvo desetljeće pa ćemo evo nadati se da će to živjeti dalje. Tako da u tom smislu osjećamo blagoslov, da je to blagoslov za sve nas i za one mlade koji dolaze u skac, koji će tek doći, tako da evo Bogu smo zahvalni na svim plodovima koji su došli. Klasična gimnazija Ivan Pavao II. Zadar najstarija je odgojno-obrazovna ustanova u Zadarskoj županiji. Baštini višestoljetnu tradiciju nadbiskupske klasične gimnazije, a od 1991. godine upisuje i vanjske učenike. Dakle, mi smo klasična gimnazija Ivana Pavla II. I neki način smo sretni što možemo nauke Ivana Pavla ukomponirati unutar nastave. Jer ono što zapravo čini jednu katoličku školu, taj kršćanski odgoj, to nije samo ona molitva na početku sata, odnosno ili one mise koje imamo u kurikulumu, na nekakav način da i naše ponašanje i naše predavanje, naš zapravo rad u školi zapravo odiše tim kršćanskim odgojem. U školi se nalazi i kapela Svetog Josipa. U njoj svako jutro u 7:30 misu za djelatnike i učenike predvodi ravnatelj gimnazije Don Ante Sorić. Uz to, molitvu imamo na početku prvog sata i na kraju zadnjeg sata. Znači za dobro jutro i za doviđenja. Škola potiče učenicima razvoj socijalnih vještina i humanitarna djelovanja. Puno je terenske nastave, putovanja i izvan nastavnih aktivnosti. Poput novinarske, dramske, literarne, web redakcije, imamo ekološku grupu, sportske aktivnosti i natjecanja, školski zbor. Nastojimo nuditi širok spektar da svatko od njih pronađe sebe u nečemu. Učenici razbijaju predrasude da klasičnu pohađaju samo zainteresirani za razvoj duhovnog zvanja. Govorili su, a to je 100% za popa, za svećenike i časne, ali uopće nije tako. Pa rodice su mi dvije išle ovdje i rekle su mi da je škola dobra, ali je ipak malo zahtjevna, ali na kraju će se isplatiti. Prvo imamo puno bolji odnos sa profesorima i oni se nama posvete jer smo manja škola, nismo samo broj, nego se stvarno znaju sa nama. Prednosti škole su samo jutarnja smjena, velika sportska dvorana unutar gimnazije. Klasičari osvajaju prva mjesta na natjecanjima iz svih područja i na državnoj razini. Meni je najstarija sestra išla u ovu školu i onda su roditelji već tad, ajmo reći da je škola ostavila dobar dojam na njih i jako im se sviđala i onda je bila i njima i meni favorit. Uredna je škola, uvijek je čista, dosta traže od nas, što će nam sigurno se isplatiti nekad u budućnosti kad odemo na fakultet. Ostvarili su suradnju i sa školom iz Engleske, imali radionicu pravljenja engleskih kolača. Gdje su učenici zapravo imali priliku i koristiti svoj engleski jezik, a i zapravo komunicirati direktno sa native speakers, odnosno sa izvornim govornicima. Književnost, lektira, jezik, treba ih sve uklopiti, uvesti ih u umjetnost s jedne strane, što je književnost, a s druge strane
u jezik koji, ajmo reći, gramatika. Tako da moraju, i to je meni nekako najvažniji cilj, naučiti i dobro razmišljati i govoriti i pisati. Evo, uz to, ako se još nađe kreativnosti, onda smo ostvarili cilj. Što se tiče lektire, ona je važan dio predmeta i čitanje je zapravo i stvar opće kulture, pogotovo klasičnih dijela. Tako da ustrajemo na tome. S lektirom, hajde, ponekad vodimo ratove, ali evo često, hvala Bogu, dobijemo te bitke. Mislim da su klasičari svakako naučeni, ajmo reći, redu i pristojnosti, što je uvijek plus, ali da smo naravno normalna djeca. I ja primjerice vodim i literarnu novinarsku sekciju, tako da je i naš projekt Školski list Bolji svijet. U njemu oni najdarovitiji imaju svoju priliku da se izraze, kako u novinarskom, tako i u kreativnom literarnom radu. Njihov školski časopis Bolji svijet ove je godine stručna komisija na državnoj smotri proglasila jednim od 10 najboljih školskih časopisa u Hrvatskoj. I to je svakako priznanje našem radu, ali na neki način motivacija da tako nastavimo i dalje. A tema novog broja je grad Zadar iz perspektive srednjoškolaca. Njegovi murali, kojih je sve više i više i koji sve više i više privlače pažnju. Gimnazija surađuje s brojnim ustanovama. S Arheološkim muzejem u Zadru, sa Sveučilištem u Zadru, sa brojnim drugim muzejima i gradskom knjižnicom, pa tako imamo i projekt Zadar čita, mjesec hrvatske knjige. Mnogi među učenicima pohode i glazbenu školu, aktivno se bave sportom, svaki dan treniraju. Zato je velika kvaliteta te škole mogućnost dogovornog ispitivanja. Profesori naime izlaze ususret učenicima u dogovoru termina za provjeru znanja s obzirom na njihove izvanškolske angažmane. Odnos gdje nisi samo broj, nego si poseban. Znači svaki profesor se brine za tebe. Znači ja sam upisala zato što su svi govorili kako je to dobra škola, kako će nas dobro pripremiti za fakultet i stvarno je tako. Profesori su stvarno dobri i mislim da će nas dobro i kvalitetno pripremiti za sve što nam dolazi. Treniram košarku, sad će biti skoro 11 godina, svaki dan, svaki vikend utakmice i tako. Profesori su dosta susretljivi, s njima se lako dogovorimo za sve. Škola jako dobro sprema je za sve fakultete jer je dosta širok kurikul same škole, broj predmeta je zapravo dosta velik i zahtjevno. Kako je moja mama profesorica po struci, tako je znala koja je najbolja škola, znala je gdje će biti najbolji profesor i na kraju matura je najbitnija i ovdje je jednostavno najveći prosjek tih prolaznosti. Današnje vrijeme više nije važna samo informacija i podatak. Puno je važnije na koji način ju vrednovati, gdje je potražiti, kako je primijeniti. Stavljamo veliku naglasak na informacijsku pismenost kao krovnu pismenost svim ostalima. To naravno uključuje i informatičku pismenost, financijsku, računalnu, matematičku. Imao sam i učenice koje su bile tu na hospitacijama koje su završile našu školu. Tako da je to onako interesantno, pogotovo kad oni počnu pričati o školi sa nekakvim odmakom. Jeli, kad više nije toliko bilo, ajme, imali smo puno domaćeg rada, nego sad, aha, što smo mi naučili i koliko smo se razvili kao osobe u takvoj školi koja gleda ne samo na obrazovanje, nego i na odgoj i, kažem, prvenstveno na kršćanski odgoj. Pod geslom Zajedno stvarajmo bolji svijet, atributi klasične gimnazije su zahtjevna, privlačna, ali i itekako prihvatljiva. Mogu bez straha doći u školu, ne moraju se bojati da će ih škola na neki način ne spremiti za život dalje, a mogu samo ovoga proširiti svoje horizonte. Bilo je ovo sve u večernjašnjoj emisiji. Zahvaljujemo i svim onim gledateljima koji nas redovito prate preko društvenih mreža. Sutra je s vama kolegica Ivana Šimunić. Ostanite i dalje uz program Laudato televizije i svako vam dobro.